gledate Dnevnik Nove TV. Zanimljiva vijest dolazi iz Slovenije. Nekolicina Slovenaca začula je neobičan zvuk i na nebu ugledala nepoznati leteći objekt. U istom trenutku u više naselja u blizini nestalo je struje, a mobiteli, tvrde očevici koji su snimili ove kadrove, prestali su raditi. Službene potvrde o nepoznatom objektu nije bilo. Uživajmo malo u kadrovima današnjeg dana u prijepodnevnim i ranim poslijepodnevnim satima. Bilo kopno ili more, nije bilo prevelike razlike. I bilo je to sve u Dnevniku, poštovani gledatelji.